Dalje bih htio komunicirati javnu nabavu za najam vozila. Naime, kao što znate, jedna od prvih isto poteza koje smo napravili je bilo poništenje natječaja za javnu nabavu za najam vozila koje koriste gradske službe od komunalnih redara pa sve do protokolarnih aktivnosti, prijevoza, dokumentacije i slično. U tom smislu smo poništili prethodni najam, znači natječaj za najam 150 automobila, odnosno motornih vozila, koji je bio vrijedan znači 4,5 milijuna kuna na godinu dana. Sada traje javno savjetovanje za postupak javne nabave 50 automobila, znači 3 puta manje. I tu će trošak biti godišnji, znači procijenjena vrijednost je otprilike oko 1,8 milijuna kuna na godinu dana, odnosno ukupno znači oko 5,4 milijuna kuna bez PDV-a za 3 godine. Tako da, još jednom, ovdje je bilo 150 automobila na godinu dana od 4,5 milijuna kuna, sad će biti 50 automobila otprilike na 1,8 milijuna kuna. Ono što je isto tako novo, kao prvo napravili smo i komparativnu analizu sukladno uputama državne revizije, da li je taj model dnevnog najma bolji u odnosu na druge modele leasinga i tako dalje, i pokazalo se da jest financijski, a i najfleksibilnije, jer se može u roku nekoliko dana za neke povećane potrebe isto to i mijenjati broj automobila. I ono što je novost svakako jest da otprilike polovina tih automobila će biti na hibridni ili električni pogon. Tako da u tom smislu i naša uprava koja želi što više promovirati i zelenu javnu nabavu, odnosno javnu nabavu koja smanjuje ekološki otisak, tu isto tako želimo na neki način mijenjati korištenje voznog parka od strane gradske uprave, da oko polovine automobila bude na hibridni električni pogon. To isto tako ima svoje uštede iz perspektive goriva i tako dalje.